Govori, o tome nam i govori
тревога. А что значит била прогонщица, сечение на некий дан в прошлость? Сетимо се да Иисус рекао, ни по стали за путь на путь, па со обазили натрак, ние пригледа за кралецко Божие. Сети Павло ќе речи, браќо, ја никошто не сматам да сам нечко дохватио, jedno samo što je za mnom, zaboravljam za onim što je predavno prežen, cilju, bitnim, nagradi višnje poziva Božje u Krstu Isusu. No upravo zbog toga cilja kada treba pogledati što sam činio, jesam iskreno djelovao, ako bilo dobro, jesam i mogao bolje. Svima će nam tupiti doći. Ona uputa dobro dođi, što god radiš, razvoj to radi, imajući pred sobom cilj, pitanje, zašto mi se to dano? Da, zašto smo nas sjeli? Da se to spoznamo, spomenuto spoznamo i vratimo se svojim izvoru kao konačnom umiru svih plemenitih težnji našega srca. Evo tako će reći Sveti Augustin biskup, za sebe si nas stvorio Bože i nemirno je srce naše dok se ne smiri u tebi. Prije mojih 60 godina svećeništva teče od dana 30. srpnja 1961. kada je hvarski biskup Celestin Petmarinović ovoj posjeti koji je crkvi položio na mene ruke podijelivši mi sakramena svećeničkog reda. To meni učini vlašću koju je apostolski zbor na čelu sa svetim Petrom primio izravno od Boga čovjeka Isusa iz Nazareta i prenio na svoje nasljednike. Teološki studij završio sam u Splitu i Đakovu i po određenju hvarskog biskupa bio sam u pastoralnoj službi u Bosilima kao pomoćnik župnik u 4 mjeseca, 2 mjeseca u Rađevici i Nerečišćima, u Pražnicima 5 godina, 8 godina u Sutivanu, a 41 godinu u Kostirima, uz to povremeno u više navrata posluživao Splisu. Dozvali su mi kolega po kako kojem okruženju i Don, Sinton, Šiton i Ante, a pripadam Nemenu Jelinčić i Nadin Kongirica, radi našega snalaženja u tom broju kostirskom prezimenu. Poput mnogih dječaka iz ovoga mjesta osjetiti nešto tajanstveno, to se zove duhovno svećeničko zvanje. Moji najbliži pričaju da sam vada negdje prilike 13 godine života, sa očišim da bi želio otići u Splitsko Sjemenište, oni mi sugerirali da nastavim sa školovanjem u Subotici prve 2 godine, onda bi mogo nastaviti u Splitu. Da sam na to odriješito govorio, idem odmah u Split u Sjemenište, inače neću ići nikuda. Kako je sve dobro, Boži dar, eto tako je sa duhovnim zvanjem. Da sigurno su mnogi darovali tome svoj udio, da se sve Boži samo nedosvenim Boga poziva posluži za rast kraljevstva Hristova. Hvala dajmo Bogu za sve što danas spominjemo. Želim zahvaliti i ljudima, ponajprije svojim roditeljima, sestri i braći, za sva dobra koja vam ih primi, ali svima vama od srca hvala, neka vas prati zdravstvo njegov kao i zagovor majke njegove gospodarske, svetog Josipa i velikog prvog predanih duša koje su već ispunjene u nino nebeske radosti. U drugoj poslanici Timoteju se ti Pavao piše, prispjelo je vrijeme moga odlaska, dobar sam boj bio, vjeru sačuo. Dobro bi nam bilo da te riješi, imamo na pameti da ne zaboravimo, da nam budu svojevrsni poticaj na suobličavanje smislu, značenju tih izrečenih riječi. Prisjelo je vrijeme mojeg odlaska, pri tim riječima prisjećamo se one gospodinove, budite spremni jer ne znate
Da stato ben in sala a mio priadesso una giudizia estrema, ma con se dopo di tazzare in un bra, potete un breve scelgiero, tutta con stai, nessimo ossa e buduci dovinati in acin di schiera di sve, vieci un subdenu, so gofa, rogiali in sco, došo učinismo, pokajmo se ne puno vam bude prisutna i spremnost, i spojiti se kad nam bude moguće, i gdje čuda da šta da nam ovo unapjeli u jednu je u oproštenju. Dobar sam ovoj tim, svatko se da se te pita koliko je s moje strane taj boj bio dobar. A kakav sam ja boj bio, u tančine da sam samo dna ovog moga. Vjeru sam sačuvao, vjeru je Isusa i Nazareta, po njoj nastoj živje, usta je do kraja, taj će se spasiti. Vjeruj mi Bože, pomozi moje nevjeri, očuvaj našu vjeru. Svetopisanska riječ spojile je na drugome grijehe i molite je na zadruga da vam se oprosti, kako biste ozdravili i spasili. Eto zagovorna molitva, molitva za potrebno po nas i u svijetu, u konačnici se ona dobrim vraća, dajte i daće vas. Hristovo duhovnom stvarnosti posredujemo jedan drugome njegova dobra. Zato ovakvim zgodama iskreno želim već hvala mnogima na njihovu dobru srcu, pre dobri Bog naš sve nagradio u vremenu vječnosti puninom svojega milosrđa. Svi mi svjesni svojih površnosti, nedosljednosti, propusta, a zahvali mnogima pod ove jubilarne svete mise, u podivnosti srca molimo Božje oproštenje. Ispovijedam se. Bogu se odlučujem, imam našo, da sam riječi prvom na to, nišću riječi prvom na to sva. Moj grijeh, moj grijeh, moj veliki grijeh, zato molim vas, molim vas za djecu, sve anđele i svete, i vas braćo, da se molite za me, Gospodu Bogu našem.
Христова свечеништва, и служи Твојој Цркви, дај да бъдем одлучани на проповедник Евангелија, и вјерен, вјерите Твојго тајства. По Господину нашем Исусу Христу, Сину Твоме, кој с Тобом живи и кравије и Исту Духа Светога Богу, Amen.
Thank you.
smo slavili, nema dvojbe, da slavljamo tu. Želimo iskreno čestitati, ne samo na ovom danu, nego nadam se na sve ono što je možda samo njemu u ovih 60 godina znano, a ostalo je mnogim skriveno, svima, a omogućeno je da zapravo svećeničko djelovanje postoji i s njime sve ono što tvori i ovu i bilo koju drugu župu zajednicu. Evo, pored brojnih riječi sinoć i ovog uvodu, bilo bi doista neumjesno da odložu riječ danas na vještenu ovoj prigodi, ne uzmemo svi zajedno kao smjer koji nas vodi, koji nas usmjerava. Ima jedna činjenica koja je zastrašujuća. Kad župnik ode sa župe, onda se često čuje koliko nam je nabrao. Pa se uglavnom nabrajaju materijalna dobra, obnova, zdanje, sve ono što je opipljivo ima to svoje mjesto. Ali ono što posebno posljednjih godina iz usta Pape Franje često čujemo kao osudu klerikalizma u crkvi. Možda najbolje možemo uočiti na dan kada se župnik obraća od svoje župe ili u mjesecima godine. Ili moguće očekivati da se jednoga dana dogodi da umjesto tog grandioznog pristupa koliko nam je napravio, se zapravo čuje u kolikom broju nas je zapravo probudio krsno svećenište. U kolikom broju nas se dogodilo da mi kao krštena bića koji smo primili Kristovu trostruku službu kralja, svećenika i proroka, doista živimo kao crkva. Da sebe doživljavamo kroz ovo evanđelje koje je upravo navještena. To je, on je dozvao 12-oricu. I mi svi večeras u ovom prostoru, mi ovdje oko dana, kao ministerijalno svećeništvo i vi kao opće svećeništvo, mi svi zajedno smo dozvani. Nismo se javili na neki natječaj, ima i toga. Ali ono što je važno uočiti, da bi se dogodilo ono što Krist vidi kao cilj poslanja njegovih učenika u ovaj svijet, najprije se mora dogoditi ono prvo, a to je on nas dozvao. Ni običaj, ni baština, ni bilo što što je odredilo našu prošlost. Sve to ima svoje značenje mjesto, ali stoji ovo glavno. On dozva 12-oricu. I zatim dolazi program, ono što je ključno, čemu se mi svi zajedno možemo i moramo prepoznati. To je kad ih šalje u dijelu, kad ih šalje da misioniraju druge, da radosnu vijest navijeste drugim, onda ih šalje dva po dva. Jer postoji jedan temeljni preduvjet, a to je da zapravo svjedočanstvo njihovog života, to kako oni žive jedan s drugim pred Bogom i zajedno, to je zapravo put da bi evanđelje moglo doći do drugih ljudi. Život je taj koji je zapravo propovjed vjere. Da bi se moglo ostvariti ono što Krist od svih nas očekuje, potrebno je da doista toga budemo svjesni.
Hristovo djelo nije naše privatno djelo. To nije nešto što smo mi dobili ni u dobu, niti smatramo da nama po nekom dinastijskom pravu pripada ili da smo zadužili Boga, pa nama pripada neko mjesto u njegovoj crkvi. Zato je potrebno uvijek biti osluhnut ovo važno, a to je ako nam fale plodovi, ako nema onog završnog tog da je ozdravljao nemoćni, onda očito znate negdje već u početku sada s nama se dogodilo nešto što priječi protok evanđelja u ovaj svijet. Ali dobili su glas. To je jednu posebnu glas na nečistim dusima. Sad bi se sladokusti magijskog kršćanstva mogli obosrediti, jer evo da, došli su do svoje. On im je dao glas da demone izgaraju. Ima to sve značaj. Ali ovdje u Markovom evanđelju, ako ikada, onda u današnjem vremenu, moramo čuti silinu ovih riječi. A to je da im je dao glas da izgone ili da se obračunavaju, da uđu u situacije u kojima postoji nečistoća. Evo sad se možemo kao ljudi negdje zapitati, kakav je to i što je to nečisti duh? Zašto smo to mi nakršteni, svi zajedno, nakršteni, ovlašteni, da po nama zapravo nastaje jedna čistoća života, da se događa slikovito rečeno bura vjere koja pročišćuje zrak našeg življenja u obitelji, u društvu, u crkvi, bilo gdje je kao ljudi živimo. I odgovor je veoma jednostavan. Vlast smo dobili, to znači u nas je položeno Božje povjerenje, da mi zapravo možemo i moramo, jedno i drugo, omogućiti da sve ono što ugrožava, što remeti, što buči, ispunjen Bogom dani na gospodin život, da toga bude manje. To su sva nečista stanja za koja smo mi pozvani. Opće svećeništvo i ministerijalno svećeništvo. Da snagom Božjih poslanja, vjere, svega onoga što nam je darovano, mi u ovaj svijet možemo unositi ono što je važno. Ali ajmo danas, ove večeri, zahvaljujući ti 60 godina i ustrajnosti i nastojanja i života sa svim onim što život obični i život svećenički nosi, zapitati sebe gdje je danas taj nečisti duh među nama kršten. Ko će ga istira? Neki egzorcisti. Svi smo primili dar da se obračunamo s njim. Da zapravo progledamo očima vjere i vidimo što je to nečisto u nama, u našoj svijesti, u našem duhu. Ono prvo je slavimo jednu obljetnicu, dragu, lijepu, smislenu, pogođenu svojom logikom unutar. To je prvi nečisti duh naše crkvenog bića danas, posebno kod nas u ovim otočkim župama, je nostalgija za prošlošću. Nostalgija za punom crkvom. Nostalgija da bi opet crkva bila neka značajna društvena veličina. Da bismo mi mogli krojiti državne zakone. Međutim, ovaj evanđelj, sad nazvi se mi ili ne, s onim što pjevamo i hoćemo Bogu, nema puno veze. Jer ovaj evanđelj nas obvezuje da mi najprije kao kršćena bića, kao Kristovi učenici,
u svim prostorima svoga života najprije živimo vjeru, da se po životu vjere u današnje vrijeme pročisti život, da doista živimo blagotvornim načinom života. Evo zato je ovdje izrazito važno da negdje danas u tim vremenima postanemo svjesni i onih drugih oblika nečistoga. Jedno je ravnodušnost, nezanimanje. Mi smo kršćani i u isto vrijeme smo u stanju reći mene drugi ne zanima. To su njegova poslana. I kad se to dogodi, da nama ovlada taj nečisti duh ravnodušnosti, onda razumijemo da se uvuče i duh pesimizma, malodušnosti, a onda je sasvim jasno da ako Bog nije stanje u našem biću, evo mjesta za klanjanje svim mogućim idolima, za podložnost svim mogućim strahovima, za kraljevanje novca i karijere u našem životu. Novac i karijere. Strašno. Crkva ranjena pohlepom za novcem i karijerom u 21. stoljeću. To spominje zbog toga što Krist nakon ovih riječi nudi zapravo tri ključna elementa koja određuju život njegovih učenika i na poseban način život njegovih apostola, pastira crkve. Tri su stvari koje bih volio da ove večeri ostanu usjećene u našem biću. A to je zapovjedio jedino mjesto u Markovom evanđelju da on nešto zapovjedio. Gotovo kao pred nekim streljačkim vodom, a to je sa sobom na put samo se smije uzeti tri stvari. Štap, sandale i jedna haljina. Ovo ne znači da se moramo vratiti u vrijeme nomada i krenuti putovima Bliskog istoka. Ova tri značenja su duboko biblijska. I ovdje se krije odgovor u ova tri značenja kako mi danas možemo najprije pročistiti Božji narod, sebe i druge. Šta označava uporište u Bogu? Imati živo isključivo oslonjen na Bogu. Graditi život jedino isključivo utemeljeno na Bogu. I tako ići dalje. Ne polagati životne nade, ni u standard, ni u političke programe, ni u bilo koje vizije koje su suprotne toj činjenici da je jedina sigurnost života. To kad je život oslonjen na Boga. Kada se živi vjera kao povjerenje, kao izručenje duše, sebe stavlja Bogu. Jer smo svi zajedni. I ovog ljubičnog slavlja nam može pomoći da nekako u sebi probudimo želju tamo gdje toga nema u našem životu. Da se doista dogodi da se oslonimo na štap Božje sigurnosti. A to kad se na Bogu gradi, onda se završava na križu. I to je drama čovjeka vjere. I to je ono protiv čega se sva naša narav budi. I buni i otkriva, ne, mi to ne bismo htjeli. Evo, evanđelje zorno kaže, ima prva stvar po kojoj se Kristovi učenici, pastiri, moraju prepoznavati. Oslonac u Bogu. I sad dolaze zanimljive stvari. Marko kaže da je odredio da na put nose sandale. A Lukino evanđelje niti sandale nije riječ o izobrazbi Isusu, nego jednom drugom naglasku koji je veoma važan. Zna Marko da piše evanđelje za rimsku kulturu u kojoj robovi ne nose sandale. Onaj koji je krenuo na Kristov put
taj zapravo ušao u avanturu slobode. Ako smo oslonjeni na Bogu, ako na Bogu gradimo svoj osobni život, obiteljski život, svećenički život, život zajednice, zavičaja, doma domovine, onda je moguće također biti spreman živjeti slobodno. Biti slobodan. Slobodan od svih nečistih oblika života. I ta sloboda znači još nešto. Sandale su ono s čime se ide svugdje. Nema nečistih prostora u kojem Krist ne bi slao svoje učenje. Gdje god ljudi žive, tamo su Kristovi učenici pozvani. I mi smo pozvani također, duhom vjere, obući Kristove sandale, sandale njegove slobode, sandale koje nas vode, kako bi danas Papa rekao, na periferije života, tamo gdje možda izgleda da Boga nema, a puno puta ga ima više tamo nego li ovdje gdje mu se vitalije vjera. I treće, dolazi jedna haljina. Jedna haljina nije stvar konfekcijske priče Isusa, nego toga što bismo mi otprilike mogli u našem žargonu reći da čovjek ne mijenja bandiru, da jednostavno Kristom bude zaobljen, da cijeli naš identitet, ono u čemu smo Kristovi, bude drugima prepoznatljiv. Da se doista vidi da pripadamo Kristu. Kad su ove tri stvari na Boga oslonjene, živeći slobodu gdje god dođemo, u slobodnim i neslobodnim uvjetima, u dopuštenim i zabranjenim prilikama, onda je moguće da se stvarno dogodi i vidi da mi stvarno kao njegovi učenici živimo punim plućima ono što je on sam živio. I zato kaže Evanđelje na samom početku, a to je izganjamo mnoge zlobove i ozdravljamo mnoge nemoći. Rezultati su onda očiti. Evo, nema sumnje da je nam Domci pomogao kroz svećenički život, kroz ljudsko nastojanje, da bude više tih zdravih situacija našega života. Drugima znanima, jednima nepoznatima, ali negdje svi zajedno slutimo da se to svako od nas na jedan način omogućava i na jedan način ostvaruje unutar našega života. Evo, zato je prilika da Bogu zahvalimo, da u isto vrijeme u sebi pobudimo spremnost, da nam se stvarno dogodi ozdravljenje tog raspoloženja u nama, da bismo doista svi postali svjesni o s nama računa, sa svakim od nas, njegovo poslanje je prilika za uvjete kojima mi da živimo, da našim životom, svjedočanstvom vjere u uvjetima u kojima mi danas živimo, možemo pokazati ljepotu života. Evo, to je izazov, velika prilika, da svi zajedno onda Bogu zahvalimo na ovom velikom daru. Domci, još jednom u ime svih, iskreno hvala, ne sumnjam da ste imali i da imate povjerenja u Bogu. Ne sumnjam da ste bili ograničeni mnogim stvarima, kao svaki čovjek, što je razumljivo, ali vjerujem da ste osjećali da onaj ko snaga crkve u Bogu može doći do svih putova svijeta i biti prepoznat kao Kristov učenik. Evo, neka nam to životno i svećeničko svjedočanstvo bude dodatni poticaj. Da povedu služenje mojih svećenika treba rasta božanski život u kojoj crkvi molimo. Da svijet odalje špirom srokom, a crkvu pobiljem vjerovijestnika djetelja svetih odajstava molimo. Da srca svećenika i vjernika nadavne štruvanju za braću i sestru nevoljena molimo. Da našeg dragog Donceta očuvaš u dobru zdravlju i u revnosti za tvoju slavu molimo te.
da nas primjer njegovog ustrajnog služenja potakne na revnost u našoj službi Bogu i braći ljudima ponovno. Da svakim dobrom nagradiš njegove dobročinitelje, rođake, suradnike i prijatelje, molim te. Da ti sam budeš vječna nagrada njegovim roditeljima, odgojiteljima i profesorima koji su ga na svetu službu pripravili, molim te.
Thank you.
i svečanu, magnifika, veliča dušima gospodina, koje evo cijeli svoj životom veliča do tonuće, pa se mi priključimo, zahvaljujući i za njega, i za njega živu, i nje, i vijeku, hvala se. Thank you.
jezik, majka i si znamen, zate živi srca spremna. Amen. Tebi, dragi, bratovi svećenici, to